Obzirom da je taj hidroavion omiljena tema mojih učenika, ja sam došla na ideju da napišem mail ECA, znači European Coastal Airlines, i tražila sam samo da nam smanje malo cijenu jer je situacija kakva je. Međutim, oni su nas ugodno iznenadili i dali su nam gratis panoramski let iznad otoka. Dakle, ono što smo učili u školi smo sada vidjeli iz zraka. Da se to dogodilo na moj rođendan, to je istinu bilo slučajno, ali meni je jako drago, ovo mi je najljepši rođendan do sada. Prvi put u životu da letim bilo je super. Nikad nisam letila i ja bi opet. Ja uopće nisam razumjela da smo mi poletjeli, ovdje sam već razumjela i bilo je lijepo gore. Vidjela sam paklene otoke, Stari grad, Hvar, naš otok Jelsu i Brač. Šolta, Hvar, Stari grad i tako dalje. Prošla lekcija koju smo učili smo zavičaje i sad smo ih vidjeli.